kako su bili moji prethodnici na čelu i očekujem da će tako biti u budućnosti, svoje odluke temelji isključivo na činjenicama i na pravu. Kako bi objašnjavati više priopćenje koje je bilo ranije, onda bi objašnjavati ispod, a nakon što je 5 puta Plenković ponovio, onda je reagirao ispod? Naravno da državno odvjetništvo prati kroz medije što se događa, ko daje i kakve izjave. Međutim, možda je stvoren dojam i mogu bi se stvoriti dojam da je to pod utjecajem izvršne vlasti i premijera Plenkovića, ali definitivno nije, jer je ovaj zahtjev koji je otišao prema uredu europskog tužitelja rezultat dokumentacije koju je tjedan dana prije toga zaprimilo državno odvjetništvo, odnosno USKOK. Vlada poslala ili ste vi tražili? Ne, poslao nam je predstavnik ureda. Samo inicijativno. I vi tu ne vidite nikakav problem da vam vlada šalje dokumente vezano za slučaj koji je u tijeku, koji vodi? Ne, ne vidim u tome problem iz razloga što uredba o suradnji sa uredom EPO zabranjuje da se vode istovremeno dvije kriminalističke istrage. Prema tome, u ovom trenutku, ono što je zatražio USKOK od EPO-a, zatražio je isključivo činjenice na kojima EPO zasniva svoju nadležnost. Dobro,